I pozdrav svima, evo nas danas u novom videu o tome zapravo kako možete smršati na način na koji vjerovatno niste čuli ili koji vrlo dobro mogu utjecati na to da brže smršavite i da što prije primijetite rezultate za sve one koji imaju problem sa težinom, odnosno sa više kilograma. Vidimo se nakon intra. Prvi način na koji biste mogli smršati, a koji vjerojatno niste čuli, je taj da koristite vodu. Na koji način? Postoji neka teorija da treba želudac biti raspodijeljen na tri dijela, to je da bude jedan dio za hranu, drugi dio za vodu i treći dio za zrak. Ono što je pogrešno, što mi u većini slučajeva damo 2/3 hrani i 1/3 vodi i tako popunimo želudac do 100%, odnosno ne znamo granicu kada je potrebno stati sa jelom. Što znači da bismo ispunili ovaj način, prvenstveno možemo krenuti sa vodom. Znači, tako što ćemo prije svakog jela, kada smo gladni ili kada imamo već neki redovan objed ili obrok, napijemo se vode onoliko koliko god možemo, a to bi u većini slučaja bila neke 2 čaše od 2 dl ili možda 3 koliko već možemo popiti. Neka će to biti čaša, sve zavisi od toga koliko smo gladni. Tek onda kada konzumiramo vodu trebamo krenuti sa jelom, a samim tim ta voda će nas potaknuti da želac bude puniji i da prije osjećamo sitost. Iz onoga razloga od nekog prijateljnog klipa kada sam rekao da je potrebno želcu od 5 do 10 minuta da bi uopšte osjetilo sitost od onoga trenutka kada smo krenuli jesti. Što znači da će prvi način da bismo krenuli mršaviti biti voda, znači prije svakog obroka se dobro napiti vode, a naravno i poslije obroka, i samim tim imat ćemo manje prostora za unošenje hrane i samim tim ćemo krenuti mršaviti. Drugi način je da konzumiramo hranu koja nam se baš i ne sviđa, odnosno da obrnuto onome kako se udebljati, redamo naš obrok da bude takav da prvo pojedemo malo onoga što nam se sviđa, ako ima više različitih stvari za jesti, a da nam zadnje bude ono što ne volimo, što znači da se ograničimo na par zalogaja onoga što nam je fino, čisto eto da bi ljepše se osjećali, da bi možda lakše osjetili sitost, a da se dopunimo, odnosno da završimo objed ili obrok sa onim što je nam se i ne sviđa i nećemo imati uopće potrebu da puno jedemo, i samim tim ćemo prevariti mozak jer će on nakon toga vjerojatno osjetiti sitost i nećemo unositi previše hrane. Naravno, ovdje smatram da ne treba to raditi za svaki obrok u toku dana, nego odabrati 2 obroka. Ako je recimo doručak fin, onda treba odabrati ručak i večer da bude sa tim načinom redoslijeda. Treći način da bismo smanjili našu kilažu ili da bismo krenuli mršaviti je taj da konzumiramo 3 načina ishrani, odnosno da konzumiramo hranu koja je hladna, jer jedenje topli jela u velikom mjeru doprinosi toga da pojedemo više u odnosu na ona kada jedemo hladna. Drugi način unutar toga je da jedemo neslana jela, odnosno da što manje budu slane, jer so pojačava okus i dodaje nam novi apetit jer nam je hrana ukusnija što je slanija. A treći način unutar toga bio da ne koristimo priloge uz to obrnuto od onoga što sam rekao kako se udebljati, znači da gledamo da ne koristimo priloge uz hranu, bilo to salate, bilo to ne znam neki drugi prilozi, svi koji su mogući, nego da izbjegavamo to da bi smanjili ukusnost hrane i da bi organizam prije osjetio sitost. Četvrti način za mršavljenje je također obrnuto od onoga kako se debljati, a to je da trebamo smanjiti kašu. Koliko god to suludo nekom zvučalo, kao što sam i onda rekao, što imamo veću kašku, više ćemo unijeti hrane ako je tu kaška na hrani za taj određen vremenski period koji je potrebno mozgu da osjetiti sitost. Naravno, ako nam je kaška manja, manje ćemo hrane unijeti i samim tim logika dolazi na svoje da ćemo prije osjetiti sitost, a unijet ćemo manju količinu hrane. Peti ili posljednji glavni faktor koji može u dobroj mjeri, može čak i u velikoj mjeri utjecati na to da mršavimo, je to da se odreknemo hrane naše matere ili naše nane. Svi dobro znamo kako naše bake, nane, matere ili majke, bilo kako da ih zovete, imaju tu čudnu potrebu da smo mi konstantno gladi, da nikada nismo siti. I da će nas uvijek na bilo koji način nuditi ili slatkom ili bilo kojom drugom hranom, jer jednostavno one osjećaju potrebu ili brižnost da vi ne budete gladni. Da bi se počeli mršati, morate se odreći toga, jednostavno reći ne, ili ne kažem da ne trebate posjećivati svoje roditelje, da ne trebate možda živjeti sa njima, nego jednostavno naći način da se suprotstavite tome i da ne tjerate sebe da jedete nešto na silu i onda kada vam nije potrebno, samo da biste ugodili njima.
iako je to možda reći neko ljubav, međutim tu ljubav trebamo ograničiti na ono koliko nam je zapravo potrebno i da jedemo samo onda kada nam je potrebno i koliko nam je potrebno, a ne da bi zadovoljili nečije druge hirove. To je bilo neki 5 kratkih savjeta koje vjerojatno niste čuli kako smršati. Vam hvala na gledanju, mi se vidimo u nekim narednih klipova. Lijep pozdrav!